Dobar dan, dobrodošli u našu virtualnu učionicu u ateljevu. Danas ćemo malo ponavljati gradivo. Za početak bi trebali pogledati lekcije o tome kako crtamo lica, odnosno kako crtamo portret. A ne bi bilo loše ni pogledati lekcije o tonskoj modelaciji i kolorističkoj modulaciji. Ipak malo ponavljamo gradivo, zar ne? Ako se svega toga sjećate ili ste već pogledali, idemo dalje. U lekciji o crtanju portreta pokazao sam kako nacrtati portret Gandija i danas ću preskočiti taj dio crtanja. Napravit ću dva portreta Gandija, ali bojem, znači slikat ću. Jedan će biti primjer tonske modelacije, jedan će biti primjer kolorističke modulacije. Dok slikam, malo ćemo pričati o Gandiju i općenito o našoj današnjoj lekciji. Zašto je on bitan i tko je on uopće? Gandhi se u prvoj polovici 20. stoljeća borio za oslobođenje Indije od britanske vlasti. Sad po čemu je on poseban? Svaki kraj, svaka država ima neke svoje borce za slobodu, uvijek netko nekoga ugnjetava i ljudi se protiv toga bore. Gledano kroz povijest to se događa gotovo stalno. Ono što je u njegovoj borbi drugačije je to da se borio mirnim putem. Odlučio je da se neće boriti nasiljem protiv britanske kolonijalne vlasti. Jednostavno rečeno, odnosno vrlo pojednostavljeno rečeno, odlučio je da neće surađivati s njima i da će se opirati na svaki mogući način, ali bez nasilja. S vremenom se oko njega okupio velik broj ljudi i neke stvari koje je on sa svojim sljedbenicima radio bi danas nazivali građanskim neposluhom. Nakon nekog vremena, prilike 30 godina je to trajalo, Britanci su odlučili da je vrijeme da se mirno povuku jer više ne mogu održavati svoju vlast u Indiji. Na jednoj i na drugoj slici radim na neki način istu stvar. Želim prikazati predmet, u ovom slučaju to je glava, trodimenzionalno i da bi to napravio mora mi taj predmet djelovati da ima svjetlije i tamnije dijelove. U tonskoj modelaciji svjetlije i tamnije dijelove dobijam tako da koristim crnu i bijelu boju. Znači s bijelom bojom dobijem svjetlije tonove, s crnom dobijem tamnije. U kolorističkoj modulaciji ne koristim crnu ili bijelu, već koristim boje poredane po svojoj svjetlosti, što znači na ovoj slici vidim ono što je najsvjetlije, radim otprilike žutom, žuto-narančastom, ono što je najtamnije ove sjene radim plavom i naravno imamo svega između. Usput ćemo popričati o Nobelovoj nagradi. Svi smo vjerovatno čuli za nju. Ono što ljudi uglavnom ne znaju da je nagradu ustanovio Alfred Nobel. U drugoj polovici 19. stoljeća on je bio poznat kao jedan od najbogatijih ljudi u Europi, a obogatio se tako što je izmislio dinamit. Njega je i patentirao. Kad nešto patentiramo, znači da smo neku svoju ideju, napravu ili slično registrirali i da imamo pravo na korištenje toga. Dobro, moramo biti pošteni pa reći da nije izmislio samo dinamit. Imao je ukupno 355 patenata, što je jako, jako puno. Iako nije jedini iz tog patenata, na primjer Tesla ih imao oko 300 službeno registriranih. I vjerojatno još toliko koje nije nikad ni prijavio. A vratimo se Nobelu. On je oporučno stavio sredstva da se ustanovi nagrada koja nosi njegovo ime i koja će se dodjeljivati ljudima koji promoviraju mir. Na taj način je želio pomoći, a ako ništa drugo, barem danas njegovo ime ne vežemo prvenstveno za dinamit, već upravo za te nagrade. Evo, polako završavam s portretima, sad ih već možemo usporediti. Da malo ponovimo. Znači svaki put kad nastavim nešto na slici oblikova da djeluje 3D, moram prikazati svjetlije i tamnije dijelove. U slikarstvu neki put za to koristimo izraz koji nam je došao iz talijanskog chiaroscuro, što zvuči ono super zanimljivo, ali doslovno znači samo svjetlo tamno. Na lijevom portretu sam to postigao dodavajući bojama crnu i bijelu, to je tonska modelacija, i na desnom sam radio biti to isto, ali bez crne i bijele, znači boje sam poredao po svjetlosti. Sad dolazimo do našeg današnjeg zadatka. Naš, to jest vaš današnji zadatak, bi bio da odaberete jednog dobitnika Nobelove nagrade za mir, svejedno je li dobio prije 5, prije 55 godina, i da napravimo skicu. I tu skicu razradite ili da to bude primjer kolorističke modulacije ili tonske modelacije. Znači jedno ili drugo. Neki put se desi da dvije osobe dobiju Nobelovu nagradu, iste godine vi odaberite jednoga, a neki put se čak i desi da dobije organizacija, na primjer kao Crveni križ, a uopće ne dobije osoba, znači to ne možemo izabrati, ne možemo raditi portret Crvenog križa. S obzirom da mi je tema vezana na građanski odgoj, probajmo još poslati s radom dvije suvisle rečenice. Zašto ste se odlučili za određenu osobu, znači za tog dobitnika Nobelove nagrade kojeg ste već izabrali, ali mislim suvisle rečenice ne nešto kao moj izbor je Fritjof Nansen jer ima Kuberkoje. Može?
Znamo već, pustimo se, budemo kreativni, bit će sve ok. Sretno.